Ukoliko još uvijek tragate za idealnim mjestom kupovine gdje na jednom mjestu imate mogućnost kupiti sve što vam je potrebno za vaš dom, nudimo vam pravo rješenje. Objekat sa unutrašnjim prodajnim prostorom površine od 10.080 metara kvadratnih te vanjskom površine 2.150 metara kvadratnih nudi vam bogat prodajni program koji sadrži građevinski materijal, drvni program, boje i lakove, elektroinstalacije, dekorativnu rasvjetu, male kućanske aparate, akustiku, bijelu tehniku, kupatila. Uz širok asortiman usluge kao što su kućna dostava, nacrt kupatila, miješanje boja, aranžiranje poklona, samo su još neke od prednosti koje trgovački centar Merkur na Stupu čine idealnim mjestom kupovine za vas. Preporukama i savjetima emitovanim u okviru multimedijalne edukativne emisije Top Meblo Home Info, saloni Top Meblo i fabrika namještaja Standard nastojali su vaš dom učiniti udobnijim i vas sretnijim. Sama činjenica da smo povećali promet za 35% govori da je emisija bila redovno praćena, odnosno da su ljudi sprovodili u djelo ono što smo im savjetovali. Ovim putem se također zahvaljujem i timu ljudi koji je bio uključen u Top Meblo Home Info. Također želimo da se zahvalimo i gledaocima koji su pratili naše emisije i nadamo se za sljedeću godinu puno više uspjeha, odnosno da kupci i dalje ostaju vjerni kupci Top Meblo i fabrike Standard Sarajevo. Sretni božićni praznici i nova godina. Top Meblo.